Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Poštovani gledatelji na našem Facebooku, također vam želim dobar dan i lijepo pozdravljam s Bundeka, gdje nam je danas započeo Florart 55 godina tradicije održavanja vrtnih izložbi u našem gradu. Zaista je vrijedno jedne emisije u ovom posebnom ugođaju na Bundeku u paviljonu koji se zove Čarobni zvuci. Inače bi ovdje svirala i glazba, ali smo ju za potrebe naše emisije stišali, i naravno dragi gosti su također sa mnom koji će nam govoriti o ovogodišnjem izdanju Florarta kojeg smo nešto čekali, pa ga evo i dočekali u lipnju, ali i o ovoj prošlosti dugoj više od 50-ljeća. Gospodin Igor Toljan je direktor Zrinjevca. Dobar vam dan. Dobar dan vama i slušateljima našeg Radio Sljemena. Gospodine Toljan, evo uspjeli ste ipak u namjeri da ovaj jedan mali jubilej obilježite novim izdanjem Florarta. Pa da, evo, moramo reći na žalost, jer ovo je trebalo biti prošlogodišnja izložba koju nismo, zbog svima poznatih mjera, mogli prošle godine održati. Evo, ove godine, nakon svih odgađanja i u suradnji sa epidemiološkim stožerima Grada Zagreba i Republike Hrvatske, dobili smo novi termin. Nakon 3 tjedna čekanja, naši izlagači i pa evo i posjetitelji, danas prvi dan, pa vidite da je već tu određena gužva. Inače je Bundek jedan predivan prostor, posjećen 365 dana u godini, a ovih dana malo posebnija atmosfera i malo veća posjećenost. Mi apeliramo, evo i ovom zgodom ću iskoristiti priliku da sve naše posjetitelje, pa naravno i nas organizatore, izlagače, zamolim za pridržavanje svih epidemioloških mjera. Budimo odgovorni, pridržavajmo se svih potrebnih mjera, tako da bi ova izložba ostala svim u lijepom sjećanju, ne daj Bože da neko povuče neki bilo kakav zdravstveni problem s ovog prostora. Sve je na otvorenom, ovo su ovako prozračni i poluotvoreni zapravo paviljoni, sve u skladu, kao što ste rekli, sa epidemiološkim mjerama i sve vrlo sigurno, ali nije se zato štedjelo na kreaciji cvjetnoj, biljnoj, općenito. A je, evo, 2 godine naši vrijedni, moji suradnice i suradnici, isto tako naši izlagači, kojih je nešto malo manji broj nego ovih proteklih godina, ali isto zbog tih mjera neke određene manifestacije ove godine nećemo održati jer one zahtijevaju zatvorene prostore, a naravno da bi to ulučilo malo većom opasnošću i ne bi bilo u skladu s mjerama, tako da ove godine kreatori su napravili svoj maksimum u određenim i dozvoljenim okolnostima. Siniša Jovanovac je jedan od ovogodišnjih izlagača, ali i obitelj Jovanovac iz Slavonije ima dugu tradiciju dolazaka na Florar. Dobar dan i vama. Dobar dan, poštovanje. Svim slušateljima lijep pozdrav. Zahvaljam što ste me pozvali u emisiju i drago mi je što sam ovdje i opet i ove godine dio Florarta koji je stvarno prelijep. Evo, vi ste proizvođač ukrasnog bilja. Što jednom proizvođaču znači ovako eminentna vrtna izložba? Ovo je jedna od najvažnijih međunarodnih vrtnih izložbi u ovom dijelu. Pa prvenstveno možete pokazati svoje rukodjelo, znači naša proizvodnja se temelji na velikoj površini, kud je obiteljski posao koji je nekad začet 1959. godine. Ja sam 3. generacija u tom poslu. Znači djed i baka, ja sam unuk i tako i obiteljski to držimo i trudimo se da proizvodimo prekrasne sadnice, odnosno kvalitetne, što se vidi diljem Lijepe naše, i stvarno imamo dosta suradnika u svim dijelovima Hrvatske, a posebno Zagrebu koji godinama, zahvaljujući Zrinjevcu koja je dugogodišnja suradnja, stvarno od zasnivanja, a izlaganje samo ovdje gdje se svi skupe, stvarno dođe dobro. Florart na neki način poticaj toj vašoj gospodarskoj grani? Sigurno da je, i šteta je što nema puno više takvih manifestacija, ali ovo je jedna temeljna, čak i međunarodna manifestacija. Nažalost, ove godine nisam siguran koliko ih je izvana radi te situacije sa COVID-om. Sa COVID-om, da. Ne znam koliko je izraženo sada, ali općenito puno ljudi vidi, saznaju za nas bez obzira na sve medije, ono koliko smo izloženi reklamiranju, jako dobra i reklama i mjesto gdje se može pokazati svoja kreacija. Do nedjelje ćete biti ovdje, što ste evo vi osobno ponudili Zagrepčani? Pa pošto smo mi iz Slavonije, uvijek gledamo nekakav slavonski štih da pokažemo. Unazad par godina je bilo
Slavonska polja, pa je bio, tema je bio Džeram, pa je bilo, ove godine smo stavili Slavonsko kolo, gdje je izraženo, znači sa našim, većinom naših vrsta bilja koje proizvodimo, napravljeno su kola gdje su izloženi, znači dvoje kao muško i žensko, jel, gdje u slavonskom nekom izdanju. Naravno, umjetnost treba svako sebi dočarati, jel, kad vidi. Potrudili smo se, a sad vidit ćemo kako će ljudi reagirati na to. Gospodine Toljan, to ušminkavanje bundeka za potrebe Flora Arta je onako s godinama izraslo u zaista prave kreacije. Sjećamo se da su bili obilježeni razni događaji i datumi nekim posebnim i cvjetnim figurama ili instalacijama. Kako je ove godine? Pa mi svake godine imamo određenu tematiku. Evo ove godine smo u suradnji sa Akademijom likovne umjetnosti napravili jedan novi iskorak, kažem, opet vezan za epidemiološke prilike, tako da su nam mladi umjetnici sa Akademije likovne umjetnosti oslikali određene zidove u specifičnim svojim izričajima, bojama i složili su određene izloške sa umjetnim materijalima, ali vrlo zanimljivi, tako da evo naši posjetitelji ove godine mogu između ostalog sile biljnog materijala, jer kažem, površina bundeka je ogromna, to je preko 30 hektara otvorenog prostora, dakle prostora koji je uvijek u funkciji, a evo mi smo već zadnjih 12 godina ovaj prostor koristimo za organizaciju održavanja ove manifestacije, a nakon toga ga uređenog, zglancanog ostavimo svim našim sugrađanima, posjetiteljima grada Zagreba na korištenje i to se pokazalo vrlo uspješno. Bundek je svojevrstan izlog onoga čime se vi bavite. Pa ovih dana da, a inače bundek je jedan od najuređenijih parkova u gradu Zagrebu, dosta velike površine sa vodenim elementima, svim ostalim biljnim, tako da, kažem, naši sugrađani, a naročito sugrađani ovog dijela Novog Zagreba, Središće, Zapruđe, Utrine, su dobili biser pod prozorom praktično i oni najčešće uz sve ostale posjetitelje tu uživaju i provode svoje slobodne trenutke u aktivnom odmoru, šetnji sa svojim obiteljima, kućnim ljubimcima. Dakle, prostor je otvoren i evo, što nas veseli, naročito koji smo u tom uređenju tog prostora od davne 2003/2004. kad smo krenuli u uređenje, od one šikare i džungle napravili ovako lijepi prostor i nas kao ljude koji su u tome sudjelovali posebno veseli, ali kažem, kontaktirajući naše sugrađane i posjetitelje, vidim da je to obostrano zadovoljstvo, što je onda poseban uspjeh. Često to priželjkuju u svojim kvartovima. Zagrepčani vrlo često i nama upućuju svoje upite vezano uz održavanje zelenih površina. Pa je li teško takav standard primjenjivati posvuda? Pa mi pokušavamo sve zagrebačke kvartove održavati u jednom podjednakom stadiju uređenosti. Naravno da Linucija potkova, koja je pod posebnom zaštitom, ima jedan malo jači status uređenosti i zbog veće količine cvjetnjaka i ostali nasada, ona nema toliku površinu kao recimo zelene površine u Sesvetama, Podsusedu i rubnim dijelovima grada, ali ni naši sugrađani u tim dijelovima grada ne mogu se požaliti, jer u zadnjih 10 godina taj nivo uređenosti Brezovice, Sesveta, Podsuseda i ostalih, ajmo reći, rubnih dijelova grada, koji su naravno svi nama dragi dio grada Zagreba, su podjednako uređeni i pokušavamo taj nivo uređenosti održavati. Koliko jedna ovako klimatološki zahtjevna godina, odnosno zahtjevno proljeće, utječe na Zrinjevac i vaše mogućnosti? Pa ova godina, pa već zadnjih nekoliko godina je specifično, ova posebno, evo, ove količine oborina, pa onaj jedan kasni mraz koji je došao već u vrijeme cvatnje i onog prvog listanja, tako da biljni materijal proživljava sigurno određene, ajmo reći, klimatološke šokove i to će se osjetiti možda ne ove godine, ali kroz neki vremenski period će sigurno taj biljni materijal slabiti imunitet i pojedine biljke su doživjeli i drugo listanje, jer im je prvi list stradao od tih vrlo niskih temperatura, tako da pokušavamo utjecajem ljudske ruke pomoć kompletnom zelenilu grada Zagreba da evo, neki dan olujno nevrijeme i tako. Mi imamo dosta tih klimatoloških poteškoća, ali kažem, zato smo tu, gradska vrtlarija sa jednom tradicijom od 128 godina, mislim da imamo potencijal i da možemo se nositi sa svim izazovima koje
postavljaju pred nas i vlasnik, grad Zagreb, naši sugrađani, a tako isto i klima. Evo malo o povijesti Flora Arta. Pamtimo prije svega i druge lokacije na kojima se Zagrebačka vrtna izložba ili sajam cvijeća održavao. Posebno je upečatljiv bio i Gradec. Tada je cvijeće udahnulo nekakav život tom gornjem gradu kojeg je uvijek priželjkivao i neki su i žalili zbog toga što je najprije otišlo do Bočarskog doma se sa Flora Artom, a onda eto kasnije i na Bundeku, iako je ovo definitivno najbolji ambijent. Vi isto puno pamtite, koliko ste godina u Zrinjevcu? Pa ja ću reći da sam gornjogradske izložbe posjećivao kao student prije 90. godine, znači u vrijeme svog studiranja od 85. do 90. znači dugo pamtim. A već od 90. kako se Florar 91. spustio na okoliš Bočarskog doma Zrinjevac, praktično to je bio prvi moj, ajmo reći, aktivni dio sudjelovanja u organizaciji izložbe, naravno kao pripravnik u Zrinjevcu, i evo 30 godina do danas aktivno sudjelujem, već 20 godina kao dirigent, ali taj orkestar Zrinjevca, gledajući tu hortikulturnu djelatnost i ovo što naše kolegice i kolege rade, je određen izazov jednom u godini. Znači, taj spust sa gornjeg grada na okoliš Bočarskog doma Zrinjevac je već bio proširenje površinsko, jedno novo otkriće, opet smo došli na obale rijeke Save. Onda se i to pokazalo kao tjesno, tamo smo imali neki 4 hektara i uređivanjem ovog prostora smo preselili tu i evo, zadnjih 12 godina smo tu na okolišu jezera Bundek, stvarno ogromna površina, ona je otvorena i evo, tu se promijenile mnoge okolnosti, znači nema više naplate ulaza, praktično sve je dostupno. Tu mi imamo čak jedan mali organizacijski problem, teško nam je napraviti statistiku posjećenosti jer je ulaz otvoren sa svih strana. Mnogi naši sugrađani tu iz ovih dijelova grada i višekratno svakodnevno dolaze, ali kažem, negdje oko 200 tisuća posjetitelja procirkulira ovih dana ovim prostorom, ali kažem, svakodnevno ako čovjek dođe ovdje vidi da je prostor posjećen, a to je ono zbog čega je on i napravljen. Dobro, ta tradicija uređivanja Zagreba, proizvodnje cvijeća, sadnog materijala u gradskim firmama ili u nekim drugim, bili su organizatori različiti? Da, gore na Gornjem gradu je organizator bila jedna udruga, ne pamtim, pa ne mogu reći točno, ne bih gađao, a praktično sa silaskom na obalu rijeke Save, okoliš Bočarskog doma Zrinjevac i promjenom imena, dakle on se zvao gore na Gornjem gradu, je to bio sajam cvijeća, a onda prelaskom na prostor i organizaciji tada trgovačkog društva Zrinjevac, danas podružnica Zagrebačkog holdinga. Žitnjak se nekad bavio. Pa Žitnjak je bio isto jedna ozbiljna tvrtka koja se bavila zelenilom. Nije bila u organizaciji grada Zagreba, dakle oni su bili od uvijek dioničko društvo. Nažalost su, kao i mnoge firme u ovoj tranziciji, nestali. Znači oni su bili jedan od većih naših izlagača u to vrijeme i partneri. Praktično zajedno smo surađivali i puno toga odradili zajedno. Ali hoću reći da silaskom na okoliš Bočarskog doma Zrinjevac izložba je dobila i svoje današnje prepoznatljivo ime Flora Art i praktično nastavila tu tradiciju gornjogradskih veža i dvorišta. Što bi se moglo bolje? Evo, čuli smo i gospodina Jovanovca, važna je ovakva vrtna izložba i za prosperitet onih koji se bave ovom djelatnošću. Može li još bolje? Pa uvijek može bolje, naravno mi nikad nismo dostigli vrhunac i težimo ka onom što bi bilo najbolje i odlično. Ja onako možda malo subjektivan, teško je biti objektivan kad u tome sudjeluješ tolike godine i svake godine, ocjenjujem to nekim onako čvrstim, dobrim prema vrlo dobrom, a naravno da ima prostora. I kažem, uvijek pozivam naše partnere, izlagače da se pojave u što većem broju, znajući da je to svima njima puno puta i određeni financijski trošak i da je teško se organizirati, naročito evo, izlagačima koji nisu iz grada Zagreba, oni tih dana moraju se organizirati i transporte i određena noćenja i dnevnice za svoje uposlenike. Sve su to danas troškovi, prometi su takvi kakvi jesu, mi pokušavamo animirati što više naših sugrađana da ovih dana dođu, da odrade i svoje kupovine
kupovine, uz sve ono što mogu ovdje saznati od informacija, određenih saznanja o mehanizaciji, o zaštitnim sredstvima, koje kakvi zahvati na pojedinim biljkama, pa uvijek se pojavi neka nova biljka, neki novi hit izložbe. Tako da, vrlo zanimljivo je i veseli nas, posjeće nas. Znači, sa što većim brojem izlagača i posjetitelja izložba može ići ka boljem i tome se nadamo nakon svih ovih poteškoća. Nadamo se da ćemo ovo svi skupa preživjeti i odgovorno se ponašati da ovo zlo od potresa koji je pogodio grad Zagreb, pa sad ove epidemije koja nas već evo drugu godinu praktično sputava u mnogo toga i u privatnom i u poslovnom životu. Nadam se da će tome doći kraj i da ćemo svi normalno funkcionirati, da ćemo se vratiti u okvire onog kako je bilo nekad. Pa i bolje. Spomenuli ste hit biljku. Imamo neku hit biljku među ukrasnim biljem kojim se vi bavite. Što posebno dobro možda ide u zadnje vrijeme? A u zadnje vrijeme idu najviše lovor višnje, recimo za ogradne. Mi proizvodimo više, da kažem, ogradne sustave. I to trenutno je Sadona, Futinija i šta znam sad, uvijek je toga. Toga ima milijardu, da kažem, vrsta, podvrsta, svega, kultivara. Onda o ukusima se naravno ne može raspravljati, pa uvijek neko. Mi u svom asortimanu imamo negdje oko 60 vrsta vlastite proizvodnje. Uvijek neko nađe za sebe nešto. Da. Specifično u ovom vremenu korone, mnogi su se posvetili svojem zelenom mikrosvijetu, ako imaju priliku. Da, baš je tako bilo. Od prošle godine nas prati takva priča gdje ljudi, dostavljao sam kućama i to. I, evo, ovo sam ja napravio, viš, uredio sam ovo za vrijeme dok nismo mogli nikuda i tako. I budi se neka nova mlada generacija koja stvarno uređuje svoje vrtove. Kod nas u Slavoniji to nije bilo tako pretjerano zastupljeno, ali u zadnjih, da kažem, 10 godina sve ide na bolje. I evo, mi se trudimo i proširujemo asortiman koliko možemo. I nadamo se da će kogod dođe kod nas naći nešto za sebe lijepo. Koliko je taj međunarodni karakter flora arta, možda teže u ovim uvjetima naravno, ali bio izražen prije COVID-a? Pa prije COVID-a, znači pretprošle godine, je bilo nekih 30 stranih izlagača iz 11 zemalja. Ove godine, nažalost, se to smanjilo. Došli su naši najvjerniji stranci koji imaju određene i poslovne kontakte u Hrvatskoj, pa preko svojih partnera su tu, ali kažem, inače nam se broj izlagača prilično smanjio. Ove godine to je neki stotinjak izlagača, što je znalo biti čak do 250. Ali kažem, specifičnost je svega i u organizaciji našoj i u mogućnostima ljudi. Pa kažem, bilo je otkazivanja i zbog ova 3 tjedna odgoda. Dakle, mnogi naši izlagači su među vremenu svoj biljni materijal rasprodali i nemaju praktično što izlagati, jer je ovo sezona kad taj biljni materijal se intenzivno prodaje i koristi u uređenju, tako da razne okolnosti ove godine, ali evo, kažem, unatoč svim poteškoćama uspjeli smo poduzeti sve moguće da to organiziramo i evo. Do nedjelje ste ovdje? Od 1. do 6. lipnja smo tu, od 9. do 21. sa mnogo pratećih programa, puno toga se može vidjeti. Svako večer od 19 sati je koncert na Pontonskoj pozornici. Evo, veselimo se svim našim posjetiteljima i njihovim užicima da se ovdje provedu ugodno. I još jednom apel, pridržavajte se svih epidemioloških mjera. Molimo vas za dobro svih, budimo odgovorni i onda ćemo ići vjerojatno ka boljem. Večeras neki posebni program otvorenja? Večeras imamo koncert zbora Plemeniti Ivan Zajc. I nadamo se da će njihov program oduševiti mnoge posjetitelje koji će u večernjim satima na ovom prostoru provesti vrijeme. Evo, još jedan detalj, prateći malo vremensku prognozu koju ovih dana, evo, svjedoci smo svi nestabilna i vrlo specifična, ovaj tjedan bi trebao biti... Konačno vam ide na ruku. Ovaj tjedan bi trebalo biti lijepo vrijeme uz sve ove, ajmo reći, poteškoće i sve vrijeme će nas poslužiti. Nadamo se da, jer idealno je vrijeme, evo, kao danas, da nije velika vrućina, a da nema nikakvih padavina, onda je to puni pogodak. U zadnjih 10 godina ja mislim da se moglo kladionicu organizirati što se flora arta tiče i bio bi jako mali koeficijent na to da će padat kiša. Pa ja sam zbog toga puno puta bio nesretan, iako naši posjetitelji nađu način i vrijeme, kažem, mi smo ove godine ukinuli puno tih pogodnosti. Znači, imali smo onaj električni vlakić koji je naše starije sugrađane vozio oko izložbe i onaj vlakić koji vozi od istočnog parkinga Velesajma, gdje zamoljavamo posjetitelje da parkiraju svoje automobile jer je taj parking tamo veliki i prima dovoljno automobila. Kažem, tako isto i to. Mi smo termine izložbi mijenjali, prilagođavali
terminima međunarodna izložba tog tipa, tako da se s nikim ne poklapamo, jer ova izložba je u svim kalendarima ovakvih tipova izložbi u Europskoj uniji. I bez obzira na promjene termina, vrijeme nam je znalo biti, dok radimo na pripremi i uređenju umiremo od vrućine, otvorenje počme kiša. Ali evo, to je rad na otvorenom, to je ta čar tog posla kojim se bavimo. I zato kažem još jednom, moram se zahvaliti svim svojim suradnicima, našim izlagačima, vama iz medija, svih. Kažem, vrlo lijepo je popraćeno i nadamo se da će tako biti do 6. lipnja, kad ćemo zbrajati rezultate i izlagači i mi kao organizator. Hvala vam lijepa, gospodo, što ste bili u Gradskim poslima. Poštovani slušatelji i naravno gledatelji na našem Facebooku, posjetite Bundek, potrudili su se naši domaćini iz Zrinjevca i njihovi partneri da on zaista izgleda ponovno reprezentativno, ponuda je dobra. Imate priliku urediti jasno i vlastite okućnice, kao i obično, ili balkone. Mi smo vas ovog utorka barem nakratko lišili politike i iskoristili 55. izdanje Flora Arta da se zaista posvetimo ovoj vrtnoj izložbi sa dugom tradicijom u Zagrebu, ali čuli ste i u europskim okvirima. Lijepo vas pozdravljamo s Bundeka.